Situacija u Gazi je izuzetno teška, vrlo opasna i ne vjerujem da će nas igdje dovesti. Ovo je prava katastrofa koja je rješenje za dva naroda udaljila od stvarnosti više nego ikad do sada, govori profesor Nuseibe i objašnjava. Prije napada Hamasa mislim da je i bilo neke šanse, nekog razmišljanja o zajedničkom životu, pozitivnog razmišljanja o budućnosti. No nakon napada je jaz između dva naroda koji postoji postao mnogo širi i teško mi je i zamisliti da će Izraelci i Palestinci biti u stanju da koegzistiraju u miru. Oduvijek je bilo teško naći rješenje, a sada je mnogo teže. Ako i bude šanse, treba će teški i dugi rad na izgradnji podrške obiju strana za neko rješenje. Profesor Nuseibe je svojedobno govorio o eventualnom rješenju na osnovi jedne zajedničke federacije dva naroda. On o tome sada kaže. Gotovo savršeno rješenje koje je prvi put predloženo prije otprilike 40 godina bile su dvije nezavisne države po granicama iz 1967. To još uvijek izgleda kao najrazumnije rješenje jer bi se tim prijedlogom objema stranama dala sigurnost, mir, suverenitet. No to je sada nakon ovog teško zamisliti. Bez obzira na to i dalje smatram da obje strane nemaju izbora nego da uz međunarodne posrednike učine sve što je u njihovoj moći da pronađu rješenje. Rješenje koje će, ako ništa drugo, nanijeti što je moguće manje bola objema stranama. Na pitanje da malo pojasni moguća rješenja, profesor Nuseibe govori. Although you would have a Palestinian state as imagined, you know, along the 67 borders. Dakle, ako bi bilo rješenje na graničnim linijama iz 67. imali biste dvije državne jedinice, ali u isto vrijeme veći broj zajedničkih odjela i ministarstava, zajedničkih službi, recimo turizam ili zdravstvo. Međutim, ako bi u budućnosti bilo takvog ili sličnog rješenja, to više ne bi moglo biti urađeno na osnovu graničnih linija iz 67. godine. O tome kakva je budućnost trenutne palestinske vlasti jednom nakon što se rat okonča, Nuseibe kaže. Let me first tell you that I do not see the conflict, as you said, I do not see it ending. Kao prvo, moram vam reći da ja ne vidim skoro okončanje sukoba. Također, ne vidim ni situaciju nakon ovakvog sukoba koja bi bila dovoljno stabilna da ova ili ona vlast preuzme kormilo. Mislim da će nestabilnosti dugo potrajati, ali ako budemo željeli ikakvu stabilnost, smatram da će palestinska vlast morati ostati. Ta vlast ima mnogo problema i morat će se sama popravljati koliko može. Također, ne vidim da će nestati Hamasa u Gazi. Jasno je s ovim ratom da Izrael želi uništiti Hamas, ali ne vjerujem da je to moguće. Oni će morati ostati dio vlasti, svidjelo se to nekome ili ne. Stability in the area probably has to remain.